Otac Gabriel rekao je, ako se netko nasmije uznemirenom čovjeku, on uzima njegovu ljutnju i šalje ga u raj. Arapska poslovica kaže da onaj tko slatko govori može dojiti čak i lavove. Da bi imali blagoslov od Boga, spovjedaj se često, idi u crkvu, posti, vrši pokoru, čitaj Bibliju svaki dan bar 5 minuta i živi to što tamo pročitaš. Rekao je otac Gabriel. Istina je da imamo 2 vječnosti. Ste li kada razmišljali o tome koja bi bila najvažnija riječ u cijeloj Bibliji? Riječ je to čini. I nekoliko povezanih riječi kao što su činiti, činio i nisam učinio. I zato što vjerujem da postoje 2 vječnosti, o jedno je lijepo slušati, a o drugo je zastrašujuće. Ali ono što činimo dok živimo ovaj život odlučuje koja je od ovih 2 vječnosti naša. Gdje ćemo provesti naš vječni život? Kršćani trebaju činiti mnoge stvari ako hoće da budu spašeni na kraju. Adam i Eva, Edenski vrt, jabuka sa zabranjenog stabla. To je ono što i danas imamo u životu. Stvari koje dobro znamo da ne smijemo činiti. Jer Eva toga dana učinila je ovo. Ne tvoja volja, nego moja volja neka bude izvršena. I to je donijelo, izbačeni su iz Edenskog vrta. Sada kada smo spašeni, preko Isusa Bog je dao zapovjedi. Ovako treba da živite. U Bibliji u Novom Zavjetu imamo oko 1100 čini i nemoj činiti. Opasna je pretpostavka da možemo živjeti kako želimo, ali smatramo ako vjerujemo u Isusa da ćemo ići u raj. Jer i Satana vjeruje i zna da Isus postoji. Može li čovjek nastaviti varati ženu i primati Isusa? Može li netko živjeti u izvanbračnoj zajednici i voljeti Isusa? Jedan pastor ispričao kako mu je prišla mlada djevojka i rekla: ja od danas prelazim na kršćanstvo, odlučujem se za Isusa. A on joj je rekao: jesi li u braku? Ona govori: nisam, ali živim s mladićem koji me jako puno voli. Pastor joj govori: da li živite kao da ste vjenčani? A ona govori: da. Živimo kao da smo u braku, ali ne želimo se vjenčati jer vjenčanje je samo običan papir. Dokle god se volimo, to je najbitnije. Pastor odgovara: znači on ti nije ništa obećao, a ako te ostavi, nije prekršio nikakvo obećanje. Imaš danas odluku pred sobom. Moraš odlučiti. Da li ćeš da nastaviš da živiš s tim čovjekom ili sa Isusom? Ali ne možeš da živiš s obojicom. On se ne priključuje takvoj zajednici. Djevojka se naljutila i otišla. Pastor je u tom trenutku znao kako je bilo Isusu kad je bogataš otišao od Isusa jer se nije htio odreći svog novca. Mojsije kada je dao zapovjedi nedvosmisleno je rekao: Bog blagoslivlja poslušnost, a proklinje neposlušnost. Pravi test za Isusa u poslušnost je došao kad se suočio sa smrću na križu. Kažem to sa strahopoštovanjem, ali Isus nije želio da bude razapet. To je bila bitka između njegove i očeve volje. Čak su kaplje znoja padale sa Isusovog čela, ali izborio je bitku. Rekao je: Bože, ako možeš da nađeš drugi način, molim te, ali neka bude tvoja, ne moja volja. I danas je najuzvišenije jer izabrao ipak očevu volju. Naši životi moraju biti odraz njegove volje. Naše ponašanje mora biti njegova volja. Pokajanje nije toliko osjećaj žalosti, pokajanje je odluka prestati raditi taj određeni grijeh, odustati od grijeha. Pokajanje je da ti bude dovoljno žao da bi prestao. Isus je rekao: braćo, budite u meni da donesete ploda. Budimo vršioci Božje riječi. To je ono što nas razlikuje od nevjernika.
biti dobar, moliti, ne govoriti ružno o svojim neprijateljima je ono što te čini vjernikom. I ono što te čini čovjekom koji živi Božju volju. Jer on je sam rekao, ne proklini one koji te proklinju. Ti ih naproti blagoslivljaj. Pokazat ćeš Bogu da ga voliš jedino tako što ćeš hodati u ljubavi i vršiti njegovu volju. Činiti ono što piše u Bibliji. Biblija nam daje jasne upute kako se ponašati u braku, kako se ponašati sa neprijateljima, što činiti s ljudima. Neka vam ovaj video bude na duhovnu izgradnju. A ako ti se sviđa, podijeli ga da ga vidi što veći broj ljudi i lajkaj ga. Hvala na gledanju i Boži blagoslov svima.